Druga točka je urgencija za obezbeđenje stalnog policijskog nadzora na saobraćajnici u naselju Stupine kod hotela Tuzla do izlaska na južnu saobraćajnicu. Mi smo raspravljali na vijeću već u vezi toga, govorili smo o datom problemu, imamo najgušće naseljeno mjesto, dakle Stupine, od hotela do gore izlaska, kako kažu, do pijace. Veliki je broj građana tu, prelaz pješački koji postoji je između vozila, jer s jedne strane se parkiraju vozila, gotovo je nemoguće vidjeti dijete kada izlazi na pješački prelaz na ulicu koja je prilično široka, vozi se više od ograničenja, pa i 100 km više nego što je propisano. Tu je 30 km ograničenje, vozi i po 150, pogotovo motorima. Nemoguće je stati, kad vozi 30, kada dijete izađe iza parkiranog automobila, nalazi se na pješačkom prelazu, ne može se stati ni sa tom brzinom, a kamoli kada se vozi 100 i 150. Mora se obezbijeti stalni policijski nadzor dijelom, da se stavi do znanja, da se kažnjava na tom dijelu saobraćajnice ukoliko se vozi brže. Mora se, ako je već i to nedovoljno, pristupiti i nepopularnoj mjeri. Mi smo kao vijeće raspravljali pa smo razmatrali da li je to popularno, ne, ali praviti svojevrsni rovovi. Dakle, takvi ležeći policajci ili prepreke koje će zaista zaustaviti divljake na cestama i spriječiti ih u nebitno svjesnom ili nesvjesnom pokušaju ubijanja građana Tuzle. Još ću malo šire govoriti u okviru ovom problemu u drugoj tački koju sam predložio. Ovdje također na ovom dijelu postoje izlazi sa trotoara prema saobraćajnici, a gdje nema pješačkog prelaza. Ima izlaz, napravljen je, dakle, trotoar i ispust. Nema pješačkog. Ljudi prelaze na tim prelazima i dešava se da na cesti se nalazite nelegalno. A trebao bi da bude pješački prelaz tu. I između svake, dakle, saobraćajnice, početka, odnosno raskrsnice, mora prije raskrsnice biti i poslije raskrsnice, kada se radi o udaljenosti od nekoliko desetina metara, mora postojati pješački prelaz. Ovo je šire obrazloženo u ovom pisanom tekstu i svakako već će se uputiti u ovoj formi.